Nakon događaja koji su bili ovako snažni kao što je bilo sve ovo što smo sada proživjeli, jako je važno pružiti djetetu informacije o tome što se dogodilo u skladu sa, naravno, njegovom dobi i ono što može, onime što može razumjeti. Vrlo često se govori o tome da mala djeca ne razumiju to što se događa, pa ih ne treba opterećivati sa previše informacija. Međutim, što manje razumijemo, to stvari možda mogu ponekad izgledati još i strašnije. Iako djeca ne razumiju u toj dobi što je to potres, što znači da se zemlja trese, što su to tektonske ploče, oni jako dobro vide da su njihovi roditelji uznemireni. Jako dobro vide da se događa nešto što je sve promijenilo. Ako je njihov dom oštećen, oni mogu vidjeti da više nisu tamo gdje su prije bili, da su sada na nekom novom mjestu. I zato je jako važno pružiti im informacije o tome što se zbiva na način koji je naravno prikladan njihovoj dobi i koji ih neće dodatno opteretiti. Nadalje je jako važno nekako graditi rutinu i predvidivost svakog novog dana. Naši su dani inače vrlo predvidivi, dakle djeci se ujutro bude, peru zubiće, pojedu doručak, idu u školu, idu u vrtić, jer postoje nekako svi ti koraci koji su posloženi. Ono što je potres sada napravio je da je sve te korake u potpunosti pomiješao i izbrčkao, kako bi to klinci rekli. Jako nam je važno za naš osjećaj sigurnosti upravo ta predvidivost svakog novog dana. Ove godine je zapravo su stvari ponešto drugačije, ne samo zbog potresa, nego i zbog pandemije s kojom smo suočeni. Ono što nam pandemija u ovom trenutku čini je da nam na neki način ograničava sve one izvore snage koje bismo inače imali. Dakle, teže nam je primjerice otići kod bake i dede da se djeca sa njima podruže, otići kod prijatelja, neka djeca ne mogu ići u školu i to je sve nešto što nam ovog trenutka otežava. Međutim, postoje naravno načini na koji i to nekako možemo pokušati zaobići i nadići na isti način kao što smo to činili i do sada. Jer ponekad neće biti moguće da dijete ode na igranje sa prijateljima ili da se vidi sa ljudima koji su mu jako dragi i koji mu nedostaju, ali to može učiniti preko društvenih mreža, preko video poziva. Na neki način možemo ipak pokušati djetetu pružiti ta iskustva, iako će ta iskustva ovog trenutka možda biti na neki način ograničena, jer neće se moći odviti u nekakvoj njihovoj punini, ali bez obzira na to i to što će se ona dogoditi, već je zapravo djetetu jako veliki izvor dodatne podrške i snage. Tako da bez obzira na to u kojoj mjeri je potres utjecao na to kako naš život trenutačno izgleda, jako je važno svjesno pokušati unijeti što više rutine. Primjerice, ako smo svaku večer svom djetetu čitali priču i nakon toga ga poljubili za laku noć, pokrili dekicom i onda nekako ostali možda još par trenutaka s njime dok ne zaspi, jako je važno da to nastavimo činiti i sada. Iako možda nećemo pričati tu priču na istome mjestu u njegovoj sobi, iako to neće biti ista dekica, iako nam neće biti dostupna ta ista knjiga jer je ona ostala negdje u kući, jako je važno da dijete i dalje ima taj nekakav komad nečega što je poznato i predvidljivo u ovim okolnostima koje su zapravo u mnogim aspektima nepredvidive. Jedan komad predvidivosti djeci zapravo pruža i odlazak u školu i odlazak u vrtić, koji su za djecu zapravo mnogo, mnogo više od mjesta na kojima uče. Tako da ono što znaju zemlje koje nažalost imaju puno više iskustava sa ovakvim prirodnim nepogodama od nas je da se djeca što prije zapravo moraju vratiti u školu. Jer što škola zapravo pruža? Škola pruža tu predvidivost, rutinu, da je svaki dan isti. Škola nas okružuje sa ljudima koji nas vole, s kojima se zabavljamo, s kojima možemo razmišljati o nekim drugim stvarima osim ovoga što se sada događa. I na taj način ona zapravo gradi otpornost djece, odnosno učvršćuje nekako njihove temelje koje im omogućavaju da se sa ovom situacijom lakše nose. Djeci je u ovom trenutku jako važna i igra. Dakle, igra je nešto što se može promatrati zapravo i kao lijek u ovoj situaciji, gdje djeca će spontano nekako izbaciti taj višak energije. Dakle, djeca će trčati, skakati, penjati se i na taj način izbaciti tu nekakvu veliku energiju koju nam je ostavio potres iza nas, odnosno svi ovi događaji koji su nas uznemirili.
kroz igru će se okružiti onima koji su im dragi i s kojima zapravo uživaju. Kroz igru će nekako proraditi svoje emocije vezano uz potres. Kroz igru će steći nekako i osjećaj kontrole. Dakle, sa time što se oni stalno sada igraju potresa, oni na neki način prorađuju taj događaj i stječu osjećaj kontrole nad nečim nad čime nisu imali kontrolu. I u tom smislu je zapravo igra nešto što je djeci sada jako potrebno. Vrlo često nas roditelji pitaju da li ja sad njega trebam pustiti da se on sad stalno igra tog potresa. U ovom trenutku odgovor je još uvijek da. U nedavnom predavanju nas je primjerice jedna iskusna psihologinja koja je bila jako aktivna i za vrijeme rata podsjetila na neka jako važna psihologijska istraživanja koja govore o tome da primjerice djeca koja se u ratnim okolnostima igraju rata kasnije imaju manju šansu za nekakve posljedice kao što su posttraumatski stresni poremećaj ili neke druge posljedice koje možemo dugoročno vidjeti potencijalno kod djece, što nam govori o tome koliko je igra nekakav prirodni mehanizam koji je djeci jako potreban i u kojem ih onda sada treba pustiti da rade ono što im treba. Ono na što psiholozi često podsjećaju je da je nakon takvog nekakvog snažnog događaja najprije potrebno otpustiti tu energiju, pa tek onda zapravo krenuti sa stvarima koji nas opuštaju. Jer vrlo ćemo se teško opustiti dok osjećamo tu snažnu uznemirenost i taj snažni nalet energije. To je zapravo važno i kod djece. Jako je važno da oni kroz ovaj period imaju mogućnost kretati se, skakati, imati nekakvu tjelesnu aktivnost. Ako djeca to nemaju, onda ćemo zapravo češće kod njih vidjeti da ta uznemirenost, da taj nemir pronalazi neke druge kanale. Kao što je primjerice nekakva stalna potreba za kretanjem, nekakva neusmjerenost, da se čini zapravo kao da svugdje su, a nema ih nigdje, da se doimaju neposlušnima, da se doimaju jako uznemirenima i kratkog fitilja, da su skloni burnim reakcijama. Zapravo sve to je nešto za što je tjelesna aktivnost nešto što im može pomoći.